sa -3 na +32. Krećemo! I nakon 20 godina sve se promijenilo. To su nekad bili najviši tornjevi na svijetu, a sada bome više odavno nisu. Staro i novo. Big shopper, big shopper. I to je to. Kupljeno. Čim žališ? Ma žalim za tim najvećim flea marketom na svijetu koji je bio prije 20 godina kad sam bio tu. Tamo su se prodavali, sve se moglo tamo kupiti, čak su se mogli kupiti filmovi prije službene premijere u New Yorku ili bilo gdje. Sjećam se, jedanput sam bio tamo i prolazi harem. Mlade cure, mlado, to se vidi da je mlado, sve su iste negdje visine. Prolaze sve u istim crnim pajdicama, normalno sve pokrivene. Svilenim normalno. Svilenim normalno, sa pečatom od gazde. I prolaze, ja blenuo njih, gledam, i sve iste kofere imaju, sjećaš? Ne, išli su u shopping, nisu imali kofe. I crna kladica, onak sve. I ja njih blenem ovako, gledamo njih. A ova prva kad je išla, pokaže prstom na mene, veli i počne mi se u lice smijat kak sam blesav. A ja u Dohi vidjela harem isto, sve iste kofere, iste haljede, sve isto. Harem, a to mi je bilo divno, jer shvatiš to da mi imamo predrasude oko cijele te kulture i šteta. Naš današnji obilazak Kuala Lumpura ovim autobusom podsjeća me na jedan genijalni monolog davnih dana. Vlado Štefančić ga je na televiziji govorio nešto kao 14 zemalja u busu za 2 dana, a on je bio vodič. Ako slučajno netko ima taj tekst ili tu snimku, javite se, to je bilo sjajno, kao što je bio sjajan i Vlado Štefančić. Vlado, pozdrav tamo. Nema ko u Zagrebu da je lišća posvuda. Pampa koja izlazi iz cvijeta.
da. I od vina umora. Voda mi je 300 godina. In the country's 3 major races. Ulazimo unutra. Kiša je stala. Zna da moramo vidjeti Batu Caves, najvažniji hindu spomenik izvan Indije. Zašto je problem? Zato što je krajem siječnja, početkom veljače, a mi smo sada početkom veljače, njihov najveći festival. To je gužva neviđena, ali došli smo pred kraj. Tako da možda ćemo imati sreće. Batu Caves. Evo mene konačno u Batu Caves. To ti je mjesto, jedno od onih mjesta naš koje ja pamtim. Pamtim iz svojih putovanja. Ima po cijelom svijetu nekoliko tih mjesta gdje ja želim se uvijek vratiti. Tako si sad ti došao na to jedno od tih mjesta koje su dio mog bivšeg života. Sad si me time doma čekala, ja putovao okolo. Je u nama, u našem kolektivnom nesvjesnom. I to je slika našeg unutarnjeg života. Vidi pikok. Ovo tu gore imaš pećinu i onda odjedanput otvorena pećina. Ajme meni. Ogladnjeni, da to nije istina. Pa smo ušli u jedan restoran, pa smo ušli u drugi restoran. Pa ništa nisam mogla zamisliti da bi je. I napokon nađemo pakistanski restoran. Pa da probamo pakistansku hranu u Kuala Lumpuru. To je to. Oljuto! Pa? Udavit ću se u hrani. Nemoj to govori. Ova janjetina, to se topi, piletina, a ovaj nam sa sirom, a ovo je nešto od graška. A, to je onaj li, koji u Nepalu, znaš? Ono u Nepalu. Noćno kupanje. Noćno kupanje, da.
nakon cijelog dana, ko ne sada, kada? Time for swimming. I jednostavno, jutro prije leta nisam odoljela. Točno još jedno kupanje sa Petrom Stavorom. Sad predivno. Nema gužve, nema ljudi. Doviđenja, patronci. Doviđenja, zajček. Doviđenja, igrica. I 30 sati boravka u Kuala Lumpuru dolazi svome kraju. I kad neko kaže što možeš vidjeti za jedan dan, za 30 sati, skoro ništa, nije točno. Treba iskoristiti svaku sekundu života, pa i 30 sati da se malo načne Kuala Lumpura. A ipak, sve skupa je zaokružilo vožnja taksijem od hotela do aerodroma. Naime, Malezijci imaju svoj, kao što je u Hrvatskoj Uber, kao što je u Kini Didi, dakle imaju Grab. To je aplikacija zapravo za cijelu jugoistočnu Aziju kojom zoveš taksi, ali naručuješ mnoge druge stvari. Ukratko, čim smo došli u Maleziju, ja sam si instalirala Grab, tako da sam slobodna da mogu zvati taksi kad god mi paše, da ne ovisim o tome hoću li ga naći na cesti ili ne. I jedna nevjerojatno zanimljiva opcija pojavi se na aplikaciji Grab, a to je da možeš izabrati silent ride, odnosno tihu vožnju, ili možeš izabrati šofera s kojim možeš razgovarati. Da kako mi je užas specijalnost, različitost kultura, ne pada mi na pamet izabrati silent ride, nego sam izabrala i ovaj puta vozača koji komunicira i naučila tako mnogo stvari o Maleziji da je to upravo nevjerojatno. Prva stvar je da smo zaista bili u Maleziji u jednom nevjerojatnom trenutku. Naime, Malezija ima 14 recimo provincija, država, pokrajina, od kojih 9 imaju kralja, a 5 ih nemaju kralja. Sada, to je 9 kraljevskih obitelji, a točno 1. veljače, kad smo mi zapravo stigli u Maleziju, bio je dan kada je iseljavao stari kralj i ulazio novi kralj. Svako razdoblje, 4 godine, nova kraljevska kuća preuzima vlast u Maleziji i mijenja se kralj. Vrlo popularan sultan je završio svoj mandat, zvao se Abdullah, a došao je na vlast Ibrahim iz druge kraljevske obitelji, koji je jednako tako popularan. Zapravo on ima dio engleske krvi, a dio malezijske krvi, ima samo jednu ženu i najstariji sin zove mu se Ismail. Jako je popularan zbog toga što potiče različitost mišljenja. Dakle, ako misliš drugačije, dobrodošao si, da se može nešto iz toga naučiti. Kralj zapravo nema neku funkciju, međutim kada su teške situacije, onda upravo kralj koordinira sve pametne glave Malezije da bi se došlo do konsenzusa. Ovih 5 provincija koje nemaju kralja, one imaju svoje ministre u vladi, tako da su i oni zastupljeni. Dalje, naučila sam da je čak 70% stanovništva je Malaj, oni su uglavnom muslimani. Tu još ima dosta Kineza koji su katolici, budisti, a ima agnostika i ateista. I jedan dio populacije, 5 do 10%, čine Hindusi, odnosno Indijci. Sve više ima ljudi koji dolaze iz Bangladeša, koji dolaze iz Filipina, koji se žele nastaniti u Maleziji, jer Malezija, zemlja od 38 milijuna stanovnika, ima jednu miroljubivu politiku. Premda je većinski muslimanska zemlja, uopće se ovdje nema svrstavanja ni na jednu stranu, niti u ovim sada ratovima koji se događaju u svijetu,
Oni su jednostavno jedna miroljubiva zemlja koja ne želi sudjelovati u ratovima, ne želi se svrstati niti na jednu stranu jer želi mir. Kuala Lumpur, grad u kojem smo bili, ima između 4 i 5 milijuna stanovnika i jedan je od gradova koji nemaju svog sultana, nemaju svoga kralja, ali je središnje mjesto političkog i javnog života cijele Malezije. Što mi je još stvarno nevjerojatno, to je da svi ljudi s kojima smo ovdje dolazili u kontakt govore tečan engleski, a sve više i više kineski. Zbog toga što, kao što sam već rekla, samo 6% Kineza ima putovnicu, ali to je 80 milijuna stanovnika. Malezija i Kina imaju slobodan prolaz, dakle ne trebaju vize i Malezija je omiljena destinacija putnika, turista za Kineze, osobito sada kineska Nova godina je, pa oni putuju još više nego uobičajeno. U našem hotelu bili su samo, jedino i isključivo Kinezi. Dakako da smo se osjećali u domaćem okruženju, sve je na kineskom. Kad te priključe na aplikaciju, ako trebaš neku pomoć, i to je na kineskom, ništa engleski, samo kineski. Jer ne treba živjeti, treba putovati. Ne treba živjeti, treba putovati. Ne treba živjeti, treba putovati. Volim trope. Šta ja mogu, ha? I ti isto, jel da? Pogotovo po zimi. Ne, pa i taj miris tropa, taj miris, te biljke, te atmosfera, to je to. To je to.